се виде десятки да се помери много. То нас вижда. Бързи, бърза пренос нади на него на Сърби. Браво, Диста! Иди, бърви, пуци долай! Дойди десно, ламо. Spremamo se za prvo kolo kvalifikacija. Utisci su odlični, kao što sam očekivao. Malo su me te povrede malo upale lože, su me malo omele, ali dobro, polako se vraćam i mislim da će biti sve okej. Okay. Sigurno nešto novo za nas. Trener je uveo neke novine, disciplinu i nadam se će da biti sve okej. Okay. Prosto igra 10. dan, još se polako upoznajemo sa trenerom, ali za sad je sve okej. Okay. Atmosfera je odlična, sigurno i kao i verovatno kao od prošle sezone. Malo vremena imamo, već za manje od 10 dana igramo prvu utakmicu i nadam se da će se spremiti.